Rođen u malenom Livnu u Bosni i Hercegovini, oduvijek je težio nečemu većem i potpunijem. Ivica Šiško tako je, otkrivši svoj slikarski talent već u najranijim godinama svoga djetinjstva, preselio u Sarajevo gdje je završio školu za primijenjenu umjetnost, a onda došao u Zagreb na Akademiju likovnih umjetnosti, gdje je ostao i do danas kao profesor. U životu je imao mnogo uzora, no ovo je bio prvi. U Livnu je djelovao Gabriel Jurkić. Vi ste čuli za njega. To je jedan dobar slikar, jako dobar slikar koji je ostavio traga na mojoj generaciji najviše i možda čak još ostavlja i dalje. Danas se svojim slikama prisjeća nekih drugih uzora, dok se ornamentalnim preobrazbama životinskih i biljnih motiva približava novoj secesiji. Sukladno njegovoj popularnosti i njegove slike nalaze se na mnogo adresa. Ne mogu se požaliti, ja sam imao ciklus Rajski vrt koji je pasao naprosto arhitektima i nije bilo objekta malo ozbiljnijeg da nisu tražili jednu sliku od toga. One se nalaze svugdje, a ja sam naročito ponosan, zadovoljan sa sakralnim dijelom. Taj sakralni dio je u crkvama i one će, nadam se, jedino ostati za dugo, dugo, dugo. Za razliku od svojih kolega umjetnika, iznimno cijeni grafiku. Grafike izrađuje starom tehnikom bakropisa. Tom tehnikom nije moguće napraviti jedan motiv grafike više od 35 puta i time ona predstavlja umjetničko djelo. Ja volim crtež, ali zbilja ga volim. Ja sam u svom tijelu grafičar i mislim da je grafika danas budućnost. Zašto je budućnost? Jer vi ipak jednu dobru stvar možete multiplicirati u 20-30 primjeraka i to ostane, razumijete? Iza sebe ima mnoštvo samostalnih i skupnih izložbi. Sudjelovao je i na mnogo humanitarnih događanja, a posebno drag mu je ciklus Plavog poskoka. No bez obzira na njegovu zaokupljenost i zaposlenost na akademiji, i dalje ima vremena i volje spremati novi ciklus. Ovaj novi ciklus je na tome tragu. Jedna figuracija koja nosi poruku. Nije to zbog toga što je danas trend figuracije. Danas je u svijetu figuracija broj jedan. Ali nisam ja zbog toga došao tu i da sam mislio došao bi prije 10 godina. Jer već kasnim sad. Sad već vjerojatno figuracija i odlazi. Ali ja ulazim u tu figuraciju. Znači nije mi je bitno to kad, u koje vrijeme, nego radim naprosto ono što moj karakter traži od mene. I iako nije sam povodljiv, smatra da mnogi ljudi jesu. Makar to po njemu i nije u cijelosti negativno, barem u kontekstu umjetnosti. Evo vidite, sada je došao Picasso u Zagreb i Zagreb je poludio za Picasso. Do tada Picasso je bio ništa, bio neki nerazumni slikar, bio je ko će Picasso, a danas kad razgovarate sa bilo kim, jeste vidjeli tu ljepotu, jeste vidjeli to. Mislim, to vam to tako dolazi i dobro da tako ide. Sam ipak ne podilazi trendovima, nego isključivo zahtjevima sebe kao umjetnika. Ovaj slikar tako nam pokazuje kako ima još mnogo toga za ponuditi, a mi se nadamo da će to raditi još dugi niz godina.